Početkom srpnja započeo volonterski kamp Ljeto u Petrinji u organizaciji Udruge X, na koji su pristigli mladi iz brojnih europskih zemalja. Znači da imamo preko 40 mladih ljudi iz različitih zemalja, ali isto tako imamo naše lokalne mlade volontere koji su nam ciljna skupina što se tiče tih projekata, znači da podijele iskustva, da se širi antidiskriminacija, tolerancija, da nauče nešto o drugim kulturama, da nauče različite strane jezike i da se druže. Petrinjci su srdačno primili mlade volontere, a oni su im dobrodošlicu uzvratili organiziravši za njih različite radionice i aktivnosti. Privukao me rad sa decom, a i to hrvatsko područje gdje ima dosta primitivnih priča i dosta primitivnih stvari o srpsko-hrvatskom prijateljstvu i mislim da se to može promijeniti i da to nije baš tako kao što... Ja sam došla ovdje sa minimalnim očekivanjima i sad sam prezadovoljna zato što nema... Među mladim ljudima nema mržnje između Srba i Hrvata. Program volonterskog kampa obuhvaća niz aktivnosti kao što su smislene radne akcije s ciljem osvješćivanja mladih o očuvanju okoliša i brige o imovini grada, a za njih su organizirani i izleti na području grada. Mlade obišao i petrinski gradonačelnik i sam volonter. Ajmo se više angažirati da imamo ljepši i bolji grad. To nam pokazuju oni koji nikada nisu živjeli u ovom gradu. Došli su ovdje, mi smo dobri domaćini, ja smatram da ćemo ih ugostiti još bolje i da ćemo pokazati da Petrinja ima ne samo ovo što možemo pokazati kao grad, nego dušu i kulturne vrijednosti i baštinu. U svoje zemlje volonteri će se vraćati s nešto naučenog hrvatskog jezika. Kako si, Leonel? Dobro jutro. A pivo? It's okay. Volonteri u Petrinji ostaju do kraja srpnja, odakle će svojim kućama ponijeti samo pozitivne dojmove o Petrinji i Hrvatskoj.